Vlada Nation, dan treći, napuštamo Užice i idemo ka Mokroj Gori. Ovdje imate prelepu šumu i hotel koji se zove Zlatiborska noć, ali to je za turiste i buržuje, nije za putnike. Ovdje imate uspon od 5%. Idealno za šator. Za? Ja ovih puta jedemo. Doći kuća. Gdje ću ovaj pićeš sa mnom do Mokre Gore? Nema više, sve smo izeli. Kuco, da ideš ti sa mnom do Trebnje. Jedi ga, ti si put. Srbija! Posle jednog odličnog spusta stigli smo do Mokre Gore. Evo Vlada Nation, stižemo do državne granice. Ovdje ću da isključim. Evo Vlada Nation, granica uspešno pređena. Sada idemo u Republiku Srpsku. Republika Srpska. Put do Višegrada ima više tunela i više krivina. Budite pažljivi. Hvala. Vlada, vaše pravo da znate sve. Našao sam mjesto gdje ću da prespavam večeras. A sutra nastavljam put Višegrada.